Ja sam Ivona. A ja sam Ivana. A vi slušate In medias res, u središtu radnje. In medias res, u središtu radnje. Evo nas u još jednoj epizodi našeg serijala Što studirati. Danas na našoj listi je fizioterapija i s nama imamo gošću koja trenutno studira fizioterapiju, te će nam se ona sada i predstaviti. Evo, pozdrav svima. Ja sam Lara iz Slavonskog Broda i studiram fizioterapiju. Trenutno sam prva godina specijalističkog studija fizioterapije u Vukovaru. Hvala ti, Lara. Evo, naše prvo pitanje koje mi imamo za tebe je li fizioterapija bila tvoj željeni fakultet, odnosno da li je to bio fakultet koji je bio prvi na tvojoj listi upisa? Pa evo, ne mogu reći da mi je fizioterapija bila nekakav prioritet kroz cijelo moje školovanje u srednjoj školi. Mislila sam kroz srednju školu da ću upisati glumačku akademiju, iako su mi se na kraju, u četvrtom srednje, prioriteti nekako drugačije posložili, te zbog različitih okolnosti sam na kraju odustala od same akademije, te sam stavila fizioterapiju na prvo mjesto, tako da mogu reći da mi je bila prioritet, ali iskreno nisam znala da li je to stvarno za mene. Aha, razumijem. Pa mislim da je to sasvim normalno promijeniti mišljenje tokom srednje škole. Kako odrastamo, tako se mijenja i naše mišljenje, naš stav, tako da je to sasvim ok. E sad, što se tiče samog upisa na tvoj faks, da li je tu postojao nekakav prijemni ili samo matura, te kako si se ti pripremala za jedno ili za oboje? Pa evo, što se tiče mog fakulteta, općenito fizioterapije u bilo kojem gradu u Hrvatskoj, prijemni, koliko ja znam, ne postoji, bar nije postao od 2018. godine kad sam ja upisivala. A što se tiče priprema, ja sam išla na privatne pripreme u Zagreb. Aha. Firma se zove Trinom. Pripreme su bile, mogao si odabrati određeni program. Svaki program je imao određene razine mature kroz koje prolaziš. Ja sam odabrala ABA, to jest viša razina hrvatskog, niža matematike i više engleskog. Te pripreme su trajale 4 tjedna, 2 tjedna tijekom božićnih praznika, te 2 tjedna tijekom proljetnih, to jest uskršnjih praznika. Da. Pa po mom mišljenju su pripreme stvarno korisna stvar za sve one koji pišu maturu, a pogotovo za one koji možda nisu išli u gimnaziju. Mislim da te to stvarno pripremi da budeš siguran u sebe i da budeš siguran u to da ćeš na kraju proći maturu. Kad govorimo općenito o fakultetu fizioterapije, možeš nam reći malo nešto više o tome? Da li je to 3+2, da li postoji neka specijalizacija, kako to ide? Pa evo, fakultet fizioterapije je fakultet koji imamo 3+2 godine. Sa prve 3 godine postaješ bakalar fizioterapije, a 4. i 5. godina, ajmo reći, možeš biti diplomirani fizioterapeut ako studiraš na veleučilištu, a ako studiraš na sveučilištu možeš biti magistar fizioterapije. Aha, jesu te 4. i 5. godina obavezne ili izborne? 4. i 5. godina su na izbor, nakon završene prve 3 godine, kao što sam rekla, titula stoji kao bakalar fizioterapije, te osoba nakon završene 3 godine može tražiti staž u bolnici, te ga bez problema odraditi kao i nakon 5 godina. Aha, zanimljivo. Pa evo, kad već govorimo o godinama, postoji li godina koja je tebi do sada bila najteža ili nekakav predmet koji ti je pravio možda najviše problema? Pa evo, iskreno, ne mogu se odlučiti između prve i treće godine po težini. Prva godina mislim da je svakom studentu izrazito teška, zato što se naravno prilagođavaš na određen način kako fakultet funkcionira. Problem našeg fakulteta je to što se na prvoj godini nalazi 24 predmeta, što je izuzetno puno, i iako od tih 24 predmeta možda 20 predmeta nisu izrazito teški, ipak svaki predmet iziskuje određeno utrošeno vrijeme, učenje, pravljenje seminara i izlaženja na kolokvije. Aha, ta famozna prva godina u kojoj smo svi izgubljeni i jednostavno ne znamo što nas čeka. A i tih 24 predmeta zvuči mi baš zahtjevno. Pa da, kažem, prva godina je, ajmo reći, najnapornija i naravno tu dolaze glavna 2 predmeta, to su anatomija i kineziologija.
koji većinom znači na prvoj godini stvaraju naravno najveće probleme. Kod našeg fakulteta zanimljivo je to što mi imamo mogućnost da prebacimo određeni broj ECTS bodova, koliko ja znam 7 ECTS bodova, ali je stvar u tom što su na našem fakultetu napravili to da svi ti teži predmeti su zapravo uvjeti koje naravno ako ne položiš ne možeš upisati sljedeću godinu, to jest možeš. Na primjer, ako ti kineziologija ostane kao predmet koji nisi riješio, to jest položio, možeš upisati takozvanu parcijalnu godinu. Parcijalna godina je znači kada ti, kao što sam rekla, ne daš određeni uvjet, te upisuješ drugu godinu, ali ti ćeš tu drugu godinu studirati zapravo 2 godine. U smislu, ti upisuješ drugu godinu, ali ćeš moći polagati pola predmeta s druge godine. Znači, ako imaš 24 predmeta na drugoj godini, ti ćeš moći polagati 2019. godine 12 predmeta, a sljedeće godine 2020. ostalih 12. Evo druga godina koja mi je stvarala problem je zapravo 3. godina. Za drugu godinu ne mogu reći ništa loše, zato što smo išli online, te su predmeti bili puno lakši nego na prvoj godini, dok što se tiče 3. godine, imali smo puno manje kolegija, imali smo 12 kolegija u godini, ali stvar je u tom bila što svi ti kolegiji su bili puno kompliciraniji od ostale prve 2 godine. Kod nas na fizioterapiji zanimljivo je to što puno predmeta su zapravo stručni predmeti. Puno tih stručnih predmeta ne iziskuje samo povezivanje gradiva sa nekakvim određenim pojmovima, nego i primjenom struke. Na 3. godini vodila sam najveću borbu sa predmetom PNF-om, takozvanom proprioceptivnom neuromuskularnom facilitacijom. To je jedan predmet koji znači upravo ovo što sam rekla, ima dio u kojem polažemo znači stručni dio, te pisani dio, to jest općenito o toj određenoj tehnici. Također, najviše sam se pripremala za pedijatriju i ginekologiju. Aha, kad već govorimo o predmetima, kakvi su profesori prema studentima? Imaju li razumijevanja? Na koji način ti polažeš? Je li to preko ispita ili kolokvija? Mogu reći da odnos profesora i studenta na našem fakultetu je odličan. Stvarno, profesori su puni razumijevanja, naravno uvijek ima poneka iznimka, ali ne mogu reći da nam ne izlaze u susret ako se studentu dogodi nešto poput smrtnog slučaja ili bolesti. Što se tiče polaganja ispita, to jest kolegija, svaki profesor ima svoje određene kriterije. Znači, neki profesori traže polaganje ispita preko kolokvija. Na primjer, kod anatomije i kineziologije svaki student treba položiti kolokvije kako bi uopće imao pravo izaći na ispit. Kod nekih drugih kolegija imaš mogućnost da položiš kolokvije te da ne moraš izaći na ispit. Naravno, kod nekih profesora ne postoji mogućnost polaganja ispita preko kolokvija, te mora se ići polagati ispit kada budu rokovi. Također, htjela bi spomenuti praksu, to jest obavljanje prakse u bolnici, uz to što moraš položiti sve predmete, to jest ne sve, naravno može se jedan prebaciti, treba se položiti i stručna praksa u bolnici od trajanju na prvoj godini 4 tjedna, na drugoj mislim 6 tjedana, a na 3. od 2 mjeseca. Tako da to studentu često stvara veliki problem, jer samim time što radiš 8 sati u danu moraš doći kući i još učiti za određene ispite. Drago mi je da imate praksu, ali sad baš 8 sati plus još učenje kod kuće čini mi se kao baš puno rada. Kako se to uklapa u tvoje očekivanja? Odnosno, kakva su tvoja očekivanja bila prije upisa faksa, a kakva sada, odnosno jesu li se ta očekivanja ispunila? Pa evo, iskreno ne mogu reći da sam imala nekakva velika očekivanja, bilo to pozitivna ili negativna. Bila sam sretna što sam upisala fizioterapiju, ali iskreno nisam znala što me čeka. Smatram da nijedan zapravo srednjoškolac ne zna točno o čemu se radi njegov fakultet, nego tek kad dođe na njega shvati što ga zapravo čeka. Stvarno ovaj fakultet, to jest evo moje veleučilište Lavoslav Ružička u Vukovaru je stvarno ispunilo sva moja očekivanja, od odnosa profesora prema studentima do organiziranosti fakulteta te do samog odnosa prema predmetu. To mi je baš drago čuti da si zadovoljna s faksom. Sad nakon što smo čuli
toliko o tvome faksu, kako bi ti ocijenila težinu faksa, recimo od 1 do 10? Smatram da je moj fakultet po težini, u nekakvoj sredini, ako govorimo o fakultetima unutar Hrvatske, ocijenila bi ga sa ocjenom 8. Smatram da je ovaj fakultet za organizirane osobe koje definitivno nisu kampanjci, zato što, kao što sam rekla, na našem fakultetu osim obavljanja kolokvija i ispita, studenta čeka mnogo seminara te obavljanje stručne prakse. Za ovu struku, kao što je fizioterapija, osoba treba biti stvarno emocionalno spremna. U ovoj djelatnosti se znanje primjenjuje te se pomaže bolesnim osobama, tako da smatram da osoba stvarno treba biti emocionalno spremna kako bi ovaj posao mogao raditi uspješno. Dodatno bi još nešto rekla o edukacijama koje dodatno obogaćuju profesiju fizioterapeuta. Stvarno ima puno mogućnosti. Osoba se može opredijeliti za sportsku fizioterapiju, za rad sa djecom, za rad sa starijim osobama. Stvarno, kažem, ima jako puno edukacija. Evo, na primjer, moj slučaj je da sam se opredijelila trenutno za tečaj maderoterapije. To je tečaj u kojem se prolazi još dodatni tečaj liftne drenaže i pomoću određene aparature smanjenje celulita na tijelu. Baš je zanimljivo čuti kako fizioterapija nudi širok spektar edukacija za svoje studente. Za tebe sada imamo zadnje pitanje koje, ja mislim da je najbitnije pitanje ovog podcasta, a to je koje ti je najdraže jelo u menzi? Pa dobro pitanje. Ivona, iskreno nemam najdraže jelo u menzi. Pošto imam kuhinju u stanu u kojem živim i stvarno volim kuhati, kuham svaki dan, tako da menzu nisam posjetila već neko vrijeme. Aha, dobro, pa postoji li onda nekako jelo, odnosno nekakav specijalitet koji najbolje radiš? Pa evo, po mišljenju mojih kolega s faksa, moj specijalitet bi bile tortilje. Evo Lara, puno ti hvala što si došla sudjelovati u našem podcastu i što si podijelila toliko informacija o svome faksu s našim slušateljima. Mi ti želimo puno sreće i uspjeha u tvome daljnjem studiranju. Ivona, puno ti hvala, prvo što si me ugostila, ali i na svim ovim lijepim riječima. Do slušanja i bye!